Nakon tri vezana poraza na ulasku u proljetni dio sezone, nakon tri utakmice bez postignutog pogotka, Sesvete su na svom stadionu dočekali Cibaliju na otvaranju 21. kola Supersport prve lige. Dogodilo se to tri dana prije nego što će se navršiti dvije godine od posljednjeg gostovanja Vinkovčana na stadionu Svetog Josipa Radnika, zapamćenog po sudačkim previdima tijekom i navijačkim neredima nakon utakmice. Ovoga puta, na sreću, gledali smo samo nogomet i to prilično sadržajan nogomet. Domaći trener Mario Rac krenuo je s dvije promjene u odnosu na minimalan poraz kod Orijenta šest dana ranije. Duvnjak i Čuljak upali su u prvih 11 umjesto Matića i Banovca, a u vrhu napada ponovno je krenuo Ivor Ljubanović. Utakmicu koju je vodio glavni sudac Filip Cindrić s imenjacima ulozi pomoćnika, trener Cibalije Sineša Sesar morao je ući bez prvog strelca Miljanića, kojeg je zamijenio Filip Lišnić, dok su krilne pozicije držali i Šasegi i Rubić, nominalno bočni igrači. Serija prilika krenula je u 9. minuti kad je Ljubanović spustio za Topića, no domaća desetka više voli kad lopta dođe na njegovu lijevu nogu. Ključan trenutak je prvog poluvremena, ujedno i daleko najljepši trenutak, dogodio se u 19. minuti. Lopta se odbila do iskusnog domaćeg veznjaka Olivera Petraka, a on je potegnuo i pogodio iz velike daljine. Sjajan udarac, vratar Kovačević nije imao šanse. Uzvratila je Cibalija dvije minute poslije nakon ubacivanja Lišnića i udarca Bajića glavom, no bivši igrač Hajduka nije dobro naciljao. Prijeti Cibalija i u 29. minuti i to dva puta, a oba puta pucao je i Šasegi. Prvo nogom, ali Žigre brani, a onda je glavom, međutim, odlazi to iznad vrata. Trenutak inspiracije iz 19. minute pokušao je Oliver Petrak ponoviti i u 31. ali ovoga puta lopta je došla na lijevu nogu, pa je i Kovačević imao nešto lakši posao. Centimetri su dijelili Sesvete od povećanja prednosti u 35. minuti, no Mateo Topić je nakon pogreške Cibalijine obrane pogodio gredu. Posljednje uzbuđenje u prvom dijelu vidjeli smo u 38. minuti nakon kornera za Sesvete. Prvo je zaplivao vratar Kovačević, a to propustio kazniti Čuljak, da bi koji trenutak potom glavom pucao Brown, a Kovačević ispravio svoju pogrešku. U nastavak su oba trenera ušla sa istim snagama, pri čemu je više razloga za zadovoljstvo imao domaći trener koji je uskoro počeo još malo više uživati. Nije drugo poluvrijeme ponudilo jednaku količinu uzbuđenja kao prvo, ali zato su Sesvećani u realizaciji bili besprijekorni, počevši od 59. minute. Za loptu se na lijevoj strani izborio Mirko Sušak, zatim si je lijepo i oslobodio prostor pa poslao loptu u mrežu za svoj šesti pogodak ove sezone. Sve dvojbe oko pitanja pobjednika razriješila je kombinacija domaćina iz prekida u 66. minuti. Vukasović je odradio varku, Duvnjak ubacivanje pred peterac, a strelac je bio stoper Dominik Brown. Upala je Cibalija u dubok kanal u tim trenucima, pa je samo tri minute poslije i četvrta lopta završila u gostujućoj mreži. U kombinaciji igrača s klupe, Matić je asistent, a Lovro Banovec, posuđen igrač Varaždina, upisao je svoj prvijenac u dresu Sesveta. Nakon toga preostalo je samo utakmicu privesti kraju, pri čemu Cibalija nije imala snage ozbiljnije zaprijetiti vratima odličnog domaćina. Zaslužena tri boda ostala su u Sesvetama, a igrači Cibalije za kraj su još morali malo i poslušati što o svemu tome misle njihovi razočarani navijači. Jako bitna utakmica, s obzirom da prva tri kola nismo imali dobar bodovni učinak. Međutim, i prva tri kola mi smo dobro igrali, samo nismo u nekim utakmicama imali dovoljno sreće. Danas nam se totalno sve otvorilo. Mislim da smo u svim nogometnim segmentima nadigali Cibaliju. Taktički smo digali danas na jako vrlo visokom nivou, to me jako veseli. Šta reći s ovim dečkama kad pobiješ 4-0, kapa do poda, svaka im čast, nek se dobro odmore i idemo dalje ovim putem. Čak ne bih rekao ni prvo poluvrijeme da je bilo dobro solidno, tu smo još neke šanse stvorili. Drugo poluvrijeme je bilo sve na strani Sesveta, ja čestitam Sesvetu na zasluženom pobjedi danas. Nismo, kažem, na nivou bili, pogotovo na ove ubačaje i prekide, tu moramo puno bolje odraditi protiv Dugopolja.
Znači, pripremi se što bolje, znači, pogotovo u tim segmentima za Dugopolje.